naše kraljevske priče donijeli smo vam danas da vam dočaramo našu dvorsku bajku, u kojoj ćete, nadamo se, uživati kao i svi koji su nas posjetili. Cijenjeni gosti, dobrodošli u carstvo bijelih konja lipicanaca. Danas ćemo vam ispričati ponešto o ovim ponosnim konjima, čije držanje, visok takozvani izazivački korak i vrat savijen kao u labuda jasno govore kojem staležu pripadaju. Ljubimci kraljeva, raskošnih plesnih kretnji, razigramo se stoljećima šepuret pred publikom cijelog svijeta. Ova pasmina stvorena je 16. stoljeća za najviše dvorske svečanosti. Bijelog konja u ona davna vremena smio je jahati sam kralj, najviši vojskovođa i najbogatije plemstvo. Lipicanci su jedina pasmina konja koja na svijet dođu potpuno crni, da bi nakon nekog vremena čarolijom postali prekrasni bijelci. Oni su carski konji bečkog dvora i prikazuju sjajno doba baroka, a sa svojim damama u perivoju hrvatskih dvoraca bili su česta slika u ona davna vremena. Petsto godina lipicancima se dodjeljuju samo ovih 6 imena: Maestoso, Favori, Pluto, Napolitano, Siglavi i Conversano. Tu je i naša linija Tulipan. Lipicanci carski konji stvoreni 1580. godine za potrebe Habsburške monarhije kao prikaz sjaja i blještavila bečkog dvora. A sada da malo predstavimo naša lipicance i jedan specijalni barok na pasminu konja, crno-bijeli šarac pasmine Barok Pinto. Ovo je rasa konja koju je obožavala jahati kraljica Marija Terezija i njena kćer Marija Antoaneta. Za početak, Conversano Canisa, molim vas jedan pljesak za našu damu Snježanu Beljan. Conversano Canisa po majci potomak je ergele lipica, matična kraljevska ergela svih lipicanaca na svijetu. Nalazi se u Sloveniji. Pastuh je izvrstan natjecateljski dresurni konj sa velikim brojem visokih odlikovanja na dresurnim turnirima u zemlji i inozemstvu. Uzgoj je ergele Jazbec iz Ivanovca. Maestoso Krabe u prošlosti uzgoje grofova Elc iz Vukovara. Osim odličnih dresurnih karakteristika, školovanje za rad bez jahača, koji će se inače prikazivati mnogo godina nakon toga, naš Maestoso je uzgojen u ergeli lipicanaca Dorić iz Svilaja. Njegovim žilama teče krv slavnog pastuha Maestosa Mahonije i Pluto Navare iz Beča. Molimo jedan pljesak. Sljedeći je Conversano Toplica. Plave, kretnje i izuzetno ponosno držanje, visoki hod i temperamenta dolaze sa majčine strane Toplica roda Siglavi, koji su bili Arapi. Pastuh je ergele Lipik, nekad najslavnije europske ergele, jedine ergele crnih lipicanaca na svijetu. Conversano Toplica nadaren je za visoku školu jahanja pod nazivom Škola nad zemljom. Prikazano svoje umjeće skokova i naklona tih starih teških figura iz doba baroka. Inače u 18. stoljeću konji koji su bili nadareni za propnjeve i školu nad zemljom nazivali su se dvorska elita. Molim jedan pljesak. A sada, iako nije lipicanac, vizar ili čarobnjak Barok Pinto, u čijim žilama teče krv prekrasnih španjolskih konja iz Andaluzije i ponosnih frizitskih baroknih konja iz Nizozemske. Krasti ga čarobni znak srca na čelu. I nadam se da ću vas oduševiti jednako kao i naši lipicanci. Molim vas jedan pljesak. Hvala. Vidite, nije bilo lako živjeti na dvoru, uvijek neka iznenađenja. No pogledajmo kako su se školovali konji da bi postali kraljevski.
kako su izgledali otmeno i ponosno, baš pravi aristokrati. Dvorski strogi meštar odlučit će ko ide na bal. Konverzano Hanusa, idealne proporcije, može proći, čestitam. Krenite samouvjereno svjesni svoje pote, ne sumnjajući u neštrog odabir. Maestozo prave, još jedan vrlo lijepi primjerak. Mislim da je to idealno, čestitam. No, naš konverzano Toplica zbog niske građe sigurno neće tako lako dobiti konverzicu za bal. Da vidimo. Ne, prekratak, daju puti trbu. Konverzano, šta moramo napraviti? Mislim da će se morati svojski potruditi i pokazati strogom nešto sredstva. Kako bi ga zadivio, budući da mu visina baš nije svjetla točka. Da pogledamo šta naš ljubimac. Zapravo, pa dajte, neštre. A gledaj ga kako je lijep. Morat će se Konverzano Toplica nekako potruditi jer meštar je odlučio da nije dobio pozivnicu. No njegova trenerica Zvijezdana Klarić možda ima nekakav as u rukavu. Ovo je bio propanj. Bravo. Nećeš, što kažeš na ovo? Je li to dovoljno? Misliš da nije? Mislim da ovo stvarno. Šta? Hoćemo ga pustiti na bal? Neštre? Moj nakon. Konverzano Toplica će isto s nama na bal. Čestitam. A sada... Sada naša dama je u dopunoj šetnji dvorskim perivojem u pratnji svog kavalira i obaveznog dvorskog dekora velike njemačke doge. One su u ona davna vremena služile za lov na divlje svinje i medvjede. No ubrzo su se našle u samo kraljevsko prijestolje zbog svoje dobre čudi i dekorativnog izgleda. Naš miljenik njemačka doga zove se Tupi. Strašan pas. Zamislite samo tu pasminu u borbi protiv medvjeda. Pa ne znam baš, Tupi, jel bi mogao ti uloviti takvog medvjeda nama? Ne baš, ali bi nas dobro mogao onda sliti. Ti si mi kao neki lovac. A dosta s tim jegerom, mislim, stvarno. Pa nismo došli ovdje pit, molim vas lijepo. Grofe! A dobro, ajde. A da ti malo odeš normalno u lov, dosta bi bilo. A da ti nama nešto uloviš za večeru danas, mislim. I daj tu kapu, lovna, izvoliš. A grofice su nam gladine. Ove jabuke to ništa od toga, da, slažem. Ajoj. Nemoj si zaboraviti uzeti svog lovačkog psa. Mislim, kako si mislio uloviti medvjeda ili jelena bez njega? Ajde, Tupi. Moja jenčina. Mene strano. Sliku baroknog lipicanca jedno je zajedničko. Povijene uši unazad, ljutiti prijeteći pogled, vrat savijen kao labuda i visoki korak u kasu.
To su kraljevski lipicanci. 500 godina stara slika. Vratimo se sada u dvorski period u kojem otmjeno plenstvo priča o umjetnosti, slikarstvu i glazbi. Mladi se zabavljaju slikajući, plešući i čitajući ljubavne pjesme. Da na bal večeras dolazi i sam princ. Dame se uistinu trebaju potruditi i zablistati na balu. Ovo je jedan omiljeni dvorski ples iz doba baroka. Kontradanca. Dvorski ples je započeo, stižu nam najljepše princeze iz Grimovih bajki. Blještavi kristalni lusteri se pale, glazba je spremna i ples može početi. Na tren vas vodimo u sjajno doba glazbe s neba. Upravo tako se nazivala glazba tog vremena. Dame i gospodo, zaplešimo, ali ovo nikako ne mogu propustiti.
Hvala. Kako da odustanemo od ovakvog plesa? Čarolija plesa sa lipicancima koji su muzikalni i prate taktove glazbe, zar to nije za uistinu čudo? Gordi pasusi vođeni nježnom damskom rukom uz taktove glazbe bili su ukras prekrasnih parkova hrvatskih dvoraca. Maestozu će pokazati osnove dresovnog jata. To su primanje plečke i sakuć, bočno kretanje, leg, gelding i traver, traverzali, polupiruetu, stupanje, šanžman i letuću promjenu galopom. Danas su ovdje zbog vas i nadam se da ćete uživati. Boga ti